Riječ za tebe. Autor Fra Josip Repeša. Maslina. I ja imam svoju priču. Ja sam maslina. U jednoj knjizi koju Biblijom nazvaše spominju me više od 1000 puta. Neki mi kršćani nazvaše znakom Božje providnosti i brige za ljude. Drugi me, zbog moje čvrstoće i otpornosti, prozvaše simbolom snage. Moju grančicu je donijela golubica nekom noji kao znak pomirenja Boga i ljudi. A kad je on, učitelj, ušao u sveti grad Jeruzalem, kidali su moje grančice i mahali kao Mesiji. I ja sam bila radosna što mogu darovati svoje zelenilo da uzveličam slavlje. Moje stablo je u Prodolini kod potoka kojeg nekad Cedronom prozvaše ispod veličanstvenog hrama. Bila sam nekoć davno sa svojim prijateljicama u taj vrt posađena. Prolazili su ispod mojih grana znani i neznani. Neki su se divili mojim lijepim granama, neki su me trgali kao da sam bezvrijedna. Ali on, učitelj, on me je grlio i kao da je kod mene tražio još snage, još providnosti, još razumijevanja. Osluškivala sam često njegove tihe molitve dok su učenici bezbrižno spavali. Čula sam ga i kako plače, oplakuje sveti grad. Nisam ga razumjela, ali sam osjećala da je potreban blizine. Žao mi je što u tim trenucima nije neka golubica otrgnula koji moj listić da mu ga pokloni. Oni koji su trgali moje grane za njegov svečani ulazak sad su negdje drugdje. Nisam razumjela njegovu molitvu, ali sam osjetila da moli za nešto pozitivno. Opterećen što ga ne razumiju, što mu pripremaju nešto kobno. Molio je. U molitvi spominjao svoga oca, plakao, znojio se. Moje žile su osjetile krv i vodu njegovoga znoja. Bilo mi ga je jako žao što toliko pati. Žao mi je što to ljudi ne primjećuju. Voljela bi da to jednom shvate i pogledaju u njega. Došli su neki ljudi i okrutno ga odveli, udarali. Kasnije sam čula da se priča da su ga i ubili. Ne znam zašto, jer znam da je bio dobar čovjek. Ali čula sam i da je uskrsnuo, što god to značilo. Sigurno je onaj kojega je molio učinio nešto lijepo, da njegova molitva i suze nisu uzaludne. Samo za kraj još jedan citat. Nije mi potpuno jasan, ali svejedno ga s vama dijelim. Ljubav nije ljubljena. Možda i s nama Bog, naš vrtlar, uspije učiniti nešto lijepo od čega će nam poteći ulje, dobrote i obraćenja.